Jesi li se ikad zapitala zašto ti se prijatelji čine udaljenima? Ponekad je odgovor bliže nego što misliš. Hajdemo provjeriti 5 znakova da si možda ti toksična prijateljica. Prvi znak. Glavna tema razgovora si uvijek ti. Tvoja prijateljica se osjeća kao publika, a ne sudionik. Drugi znak. Stalno kritiziraš i popravljaš druge. Iako misliš da pomažeš, to ruši njihovo samopouzdanje. Treći znak. Voliš tračati o zajedničkim prijateljima. To stvara nepovjerenje. Tko kaže da ne pričaš i o njoj? Četvrti znak. Tvoja pomoć uvijek dolazi s cijenom. Peti znak. Emocionalno si nedostupna kad te trebaju. Prepoznaješ se? Bez brige, nije kasno za promjenu. Prvo, vježbaj aktivno slušanje. Postavljaj pitanja. Pokaži da ti je stalo. Drugo, daj komplimente umjesto kritika. Podrži njihove izbore, čak i ako ih ne razumiješ. Treće, budi čuvarica tajni, a ne izvor tračeva. Pravo prijateljstvo je dvosmjerna ulica, a ne monolog. Biti dobra prijateljica je vještina koja se uči. Otključaj svoj puni potencijal i postani super prijateljica.